ni Amazon uspio bez razloga. Glavni razlog njegovog uspjeha je kvaliteta. Evo, u nijednoj trgovini na svijetu nećete doživjeti ovo. Želite nekom pokloniti ovu krasnu vjetrovku i evo šta vam poručuje. U Splitu se ne isporučuje Split. Promijenite adresu za negdje drugdje, ako recimo da vidite, ako imate nekom drugom poslat, a pogledajte, odmah je rekao kad će to stići, promijenio sam adresu i evo, dakle na Island će biti 9. koji je danas, i moram vam reći da kad dalje dodam to u kartu, evo, pogledajte što on meni poručuje. Dakle, imam pravo, samo malo gdje to piše. Aha, moja narudžba je kvalificirana za besplatnu dostavu. Nevjerojatno. Za besplatnu dostavu, evo, ako uzmem njihovu karticu, dobivam još, besplatno uzmem karticu, to je ono skupljanje bodova, evo, ako dobijam još minus 10 dolara. Popust je ogroman, dakle, ovo je cijena 118, dakle, sve preko 35 besplatna je dostava. A provjerio sam isti dan, zahvaljujući WhatsAppu, vjetrovka istih kvaliteta, otprilike iste cijene, iz Amerike za dostaviti je poštom kupljeno u trgovini 90 dolara. Znači, to je ogromno, 90 dolara, dok ovdje je besplatna dostava. Besplatna dostava, Amazon dostavlja besplatno, evo ovdje na Island. To je nevjerojatno. I sad normalno da će svatko posegnut za ovom kupovinom. I eto zašto je Amazon uspio. Svi ti detalji, kod njega nema propuštanja detalja. Sve odmah informacije nam dolaze. Sad samo pokušajte na neku drugu stranicu otići, s istim kad ste potpuno obezglavljeni, takvi stvari ne piše, tek možda kad dobijete račun ili poslije ispostave računa. Isto tako, ako ja kupim sad ovo, on odmah nudi povucite, zabunom ste kupili. Dakle, uvijek se možete povući, a o njegovom one click da i ne govorim opciji. Evo, znači, te informacije odmah imamo i to je ta jedna sigurnost, jedno povjerenje, jedna tako pristupačna kupovina da to svijet nije vidio. A pogledajte i kolika je to ušteda. I normalno da će sad online prodaja vrtoglavo rasti gore. I to su ogromne uštede. I super kvalitetne informacije koje čovjeku trebaju odmah iz prve u realnom vremenu, ne ništa naknadno. Evo, tu je ušteda, znači, 182 dolara. Cijena je bila 300 dolara, sad je 118. Ogromni popust i plus poštarina se ne plaća, to je nevjerojatna, pogodna kupovina.